ove godine nismo, pa smo sad šokirani. Mi imamo 5 titula u vitrinama, ove godine nećemo svoju titulu, pa smo sad šokirani. Znate da su velike ulaganja NK Osijek u infrastrukturu, kao prioritet, i to je naznačeno kao prioritet kluba za završetak stadiona, što ide u jako, jako dobrom smjeru. Paralelno sa time pokušavamo se osnažiti na svim nivoima, kako na trenerskom, tako i na igračkom. Sigurno da imamo ambicije u bližoj i dalje budućnosti vratiti se i pokušati ispuniti želje našim najvjernijim navijačima, a to je isto. Te želje su jednake kao što su i naše. Da pokušamo doneti neki trofej, da pokušamo osvojiti prvenstvo, da pokušamo, nije nemoguće, što da pokušamo osvojiti kup, to su jedina dva trofeja o kojima pričamo, i da pokušamo osigurati grupnu fazu jednog od europskih natjecanja. I od tih ideja i od tih žele nećemo odustati i svi zajedno, ako budemo išli u dobrom smjeru, držali se točno zadanih parametara, vjerujem da u skoroj budućnosti možemo to napraviti, ali opet apeliram na sve da treba strpljenja. Išli smo u jednom smjeru, iz nekog razloga smo okrenili jednu drugu filozofiju, pokazat će se šta je bilo bolje, ali opet kažem, vraćamo se na početne postavke i imamo zajednički cilj i vjerujemo da ćemo vrlo brzo početi. Hvala na odgovor. Na koji način će se ovo se tamo postaviti? Katinić, imam ideju, evo, razgovaramo od jučer kada sam došao tu sa svojim asistentima, pomoćnicima, tu mu je ideja, vidjet ćemo završiti, se odlučiti, ne mogu sad u ovom momentu biti toliko konkretan pa reći, evo, to ću napraviti, osim ovo što sam malo prije. A postavka što se same tiče od utakmice, kako? Što ćete tražiti od igrača u oči utakmice? Pa vidit ćemo, gledati, spomenuo sam jednom momentu, htio bi, nismo osim. Ne možemo doći i parkirati autobus u 16 metara i gledati samo jedno. Imat ćemo svoje faze, imat ćemo dogovor, imat ćemo ideju svoju pa ćemo vidjeti. Ne ovisi sve o nama, ali Osijek treba biti odlučan, treba biti hrabar, rezolutan, treba ići, tražiti bodove, rekao sam, dolazi na to da prije, bez obzira koji je na drugoj strani. Nikola Patković. Imaćemo vremena, imaćemo i konkretnije o tome razgovarati, ali moram prvo biti svoje igrače, sa njima popričati. Njima bih želio nešto prije kazati, nego ovdje ovako među vama, nadam se da me razumijete. Imam ideje, kako bih htio igrati, to ćemo vidjeti, nadam se da ta moja ideja ima smisla i da će proći. Osijek, ja govorim, je Osijek i Osijek treba biti svoj, treba imati svoj način igre, svoj stil igre i to me teži do svakog utakmice. Bez obzira gdje igraju, ovdje doma ili negdje dalje, i bez obzira kojem sustavu, kojem sistemu. Ili će biti onako sad prilagodba cijeloj situaciji? Teško je to sad konkretno odgovoriti od ono prve utakmice, ali gledajte, ja ću napraviti između dva treninga, ali ću reći da se u dva treninga mogu neke stvari napraviti. Ali moja želja da je Osijek poznat po svom stilu i po svom načinu igre, po svojoj ideji igre, ovo što sam vam prije rekao. Osijek treba igrati jednostavno, kvalitetan, napadački klub. I svi oni koji dolaze ovdje u gradski klub igre, treba se bojati se. Pogotovo ovdje, ali kažem, ponovit ću se od malo prije, bez obzira ko je na drugoj strani, bez obzira gdje igrali, hoću i želim da moji igrači igraju svoj nogomet, odnosno da budu svoji. Tome ćemo težiti. Ja ću još jednom reći dobar dan i lijep pozdrav svima. Najprije bih želio istaknuti, odnosno zahvaliti se predsjedniku Sakarju, gospođi Koprivnjak, sportskom direktoru, gospodinu Koleševiću i gospodinu Čoharu, na ukazanom povjerenju. Drago mi je i jako sam sretan da sam ovdje na ovom mjestu sa vama, što sam postao trener Osijeka. Znam jako dobro u koji klub sam došao, znam jako dobro u koji grad sam došao i među koji idu. Tako da
uistinu se veselim svemu ono što, što je ispred mene, svemu ono što me čeka. Izazov je biti trener Osijeka i veselim se tom izazovu. Veselim se i jedva čekam da upoznam svoje igrače i da, da pođem trenirati. Osjećaj je dobar i vjerujem da ćemo svi zajedno, stožer, moji igrači sa mnom, zajedno sa ljudima koji su u klubu, koji vode klub, koji su okolo kluba i naši navijači, da ćemo zajedno napraviti dobar presan. Da ćemo na kraju sezone biti uspješni, biti zadovoljni, sretni, da ćemo osvojiti poziciju koja nas vodi.